jutrašnjem laureatu, gospodinu Deogu. A isto tako čestitke i braniteljskoj udruzi Zagrebačkog Velesajma, koja ustrajno već 12 godina dodijeli ovo lijepe krasne priznanje. Hrvatska je povijest duga, turbulentna, bila i tragična. Ova pjesma koju ću vam sada pročitati, posvećena je svim stradalnicima križnog puta. A ujedno je napomena i opomena svima nama da svoju povijest i takve događaje nikada ne smijemo zaboraviti. Ako smo zaboravili, i država i društvo koje zaboravi takve događaje neće imati svoje budućnosti. Pjesma se zove Blajburška tragedija. Proljeće, sviba, negdje trešnje cvatu, a grom se čuje topova iz zraka, bliži se sumrak na životnom satu, jer poklič smrti dolazi iz mraka. Tenkovi bruje stvaraju kolone, nevine djece, staraca i žena, kundak i metak praskozorjem zvone, a dah slobode ostaje tek sjena. Pogleda praznih oronulih lica, vidaju rane sa križnog puta, vidlaju nožem pesti ubojica, kesi se zvijerka na tron uzdignuta. Proljeće, svibanj, tko još sate broji? Ubojic šarac šteće na minutu. Ranjena majka gladno dijete doji, što sneno plače u krvavom skutu. O dragi Bože, velika je žrtva, i strašno boli sva gromka tišina, u kojoj taje usud pređe mrtva, sve do prokletstva hrvatskoga sina. Proljeće, svibanj, negdje trešnje cvatu, Blajburško polje travom se zeleni, i daje pokoj ocu, sinu, bratu, jesu li zalud sramno pokošeni.